Imao sam najbolju namjeru snimiti ovaj video u onom odjelu iz thumbnaila, međutim, krovata me jako guši, ona košulja mi je premalena i van je plus 35, tako da neće da može, idemo t-shirt merch. Pići intro. Nemamo intro. Pozdrav i dobrodošli u Osvrt. Danas pričamo o Men in Black International. Ovo je četvrti dio ove poznate franšize i svojevrstan soft reboot. Dakle, krećemo sa novim likovima, novom oprimom, novim lokacijama, sašta nešto novo. I baš sam si neki dan razmišljao kako su u biti Men Black u 90-ima bili, ono što su Ghostbustersi bili u 80-ima, jedna ona lijepa sci-fi komedija koju u biti nismo dobili u 2000-ima i 2010-ima. Tako da, ako slučajno postoji takav film u ovom periodu, gdje sam rekao da nedostaje, napišite mi to u komentarima da i ja nešto naučim. Na mjesto Willa Smitha i Tommy Lee Johnson sada su došli Tessa Thompson i Chris Hemsworth. Jesu li oni dovoljni da stanu na mjesto tih legendi? Ne, nisu. Ovako, ukratko. Tessa je svaka njoj čast, super mi je ženska, bilo mi je super u Ragnaroku, međutim, ona nije duhovita. Ona mi ne izgleda uopće kao komičarka i jednostavno mislim da tu su stvarno trebali odabrati nekog drugog. I način na koji je njen lik pisan je onako, ona je trebala biti ovdje kao Will Smith u prvom dijelu, znači, Nova si tu, ne znaš stvari, mi kao publika se upoznajemo s tim svijetom kroz tvoje oči. Međutim, ona se tu ponaša kao da već zadnjih 20 godina šamara tevan zemaljce, tako da to mi nije bilo to. To mi nije bilo to. S druge strane, Chris Hemsworth, ta njegova uloga, ok, tip ima tu svoju prirodnu karizmu i stvarno, stvarno je zgodan. Ali to je mogao odigrati bilo tko drugi. On je došao tu samo da napuni stolice. Stvarno, napišite mi u komentare ako imate ideju ko bi umjesto njih dvoje mogao biti. Pogotovo za žensku ulogu. Ja imam par svojih ideja, možeš staviti u komentare to. Da sad tu ne tlačim vas bez veze. Ok, idemo dalje. Obzirom da se sada dobar komad radnje seli u Englesku, čini mi se da nisu dovoljno iskoristili tu činjenicu, jer za očekivati je da bi naša glavna junakinja doživjela svoj vrstni kulturni šok, I je, obzirom da je iz New Yorka, jel, pa onda dolaziš u Englesku, igraj se malo s tim stereotipima, napravi nešto, praktički su napravili samo jednu šalu u filmu, na račun toga što ona u biti ne kuži engleske običaje i to je bilo to. I tu se je moglo puno, puno bolje iskoristiti, mislim da se to moglo stvarno puno šala izbaciti i, by the way, kad pričamo o šala, ovaj film ih baš i nema puno, odnosno, ja ne mogu reći da se puno smio na ovu komediju. Bilo je par dijelova koji su me, ono, stvarno ugodno iznenadili se, ali, općenito, dojam je dosta ne... Tu i tamo se desi neki lijepi trenutak koji vidite da je to čisto nadahnuće, da se savršeno uklopio u film i samo me podsjetilo kako je prvi meni Black bio odličan i jedva čekam ga u biti sada pogledati opet, ali ti trenuci su jako rijetki ovdje. I ja kužim, nakon tri dijela, jako je teško ostati svjež. Zato koristiš dezodoran. U ovom slučaju soft reboot služi kao dezodoran. I na taj način, u stvari praktički, Brišaš sve s te ploče na kojoj si do sada crtao i možeš raditi nove stvari, hrabre stvari, budi smijel. ovom filmu jako fali smjelosti i općenito, ja kužim da je to multimiljonska komedija i jako je teško tu sad e, napraviti bez da nekoga uvrijediš i naljutiš, ali tome mi komedija služe. Mislim, ako se ti nećeš sprdat s nekim i s nečim na nečiji račun, čemu onda to raditi? Tu si stvarno trebao biti puno, puno hrabriji i to je možda meni najveća zamjerka u filmu i općenito današnjim komedijama. Koga vi tu, Ovdje si praktički imao super priliku malo kritizirati tu situaciju s emigrantima i tako to. Toga si se možda samo ovlaš dotaknuo. Mogao si to prikazati na ovaj ili onaj način. Nisi, podabrao si tu neku generičnu priču. Baš ono, by the numbers, kada si imao checklistu, moramo to, to, to i to i sad će dobiti sve u redu. I da, naravno, kao i u svakom Meni bleku, i ovdje imate jedan mali twist na kraju, koji se vidi iz aviona već, ja mislim, u prvih 15 minuta. Ali dobro, to na stranu, ok, nekoga će možda iznenaditi, drago mi ako ga iznenadi. Međutim, fali taj emotivni payoff, ne znam kako se to kaže na hrvatski, koji obično i poruka koja je išla u taj twist obično. Do sada smo u prva tri filma to nekako imali, sada ne, samo se on desio se, film je završio i to je to, Ćao, džaci. Prije završne riječi, hvala što ste došli do ovdje sa videom. Like, share i subscribe. Ako još niste, lajkovi pogotovo pomažu. To sam se na vlastite oči uvjerio, pa molim vas, ako vam nije teško, rokajte to. I posebno hvala mojim donatorima na Paypalu i Patreonu. Vi ste divni, divni ljudi, dečki i cure. Imamo i cure sada. To mi je isto super drago. Bravo. Po meni, ovo ljeto je dosta slabo startalo što se blockbustera tiče, osim Johna Vika 3. Taj film je top shit, idite ga pogledajte ako još niste. Što se ovih ostalih tiče, ne znam, ovaj je sasvim u redu. Ima glavu, ima rep, ima i sredinu, međutim, tako mi izgleda nenadahnuto. Imate taj prekrasan materijal, semir, likove, sve, mjesta, super, sve, i niste ga iskoristili. Imam dojam da se tu stvarno moglo još puno više napraviti i da se neko sa malo više nadahnuća i hrabrosti lovi ovoga, mislim da bismo mogli dobiti puno bolju stvar. Ovako smo dobili nešto onako zaboravno što će pogledat samo fanovi, kojima inače mogu, samo fanovi mogu ovo i preporučiti, nažalost. I ovi ostali koji žele dobru komediju, Bojim se da je ovdje nećete naći. I sada vas pitam ja, ako vi imate za mene preporučiti neku dobru komediju, dobru komediju u zadnje dvije, tri godine, molim vas napišite mi u komentare, ja bih jako volio pogledat nešto jer želim da se smijem. Hvala lepa, lako noć.